Evo gledamo kćer i ja film. Mali dečkić, ostao sam kod kuće. Pošli roditelji, niti je mama skužila, shvatila da ga nema, niti je tata shvatio. Tek kad su izišli iz aviona u drugom mjestu, pitaju gdje je on ostao sam kod kuće. A sad dva zločasta na njega navalili, hoće uzeti to što s njegovim stekli mukom. Ali on se ne da. Stavio je zamke. Kaže da će ga ko u prvom dijelu, da će on pobijeti, ne vjerujem. Ne vjerujem, ovi su opasni. On je mali, bori se bogac. Neće uspjeti. Ja ću to najbolje ugasiti. Od leđa. Sarma mi je teško sila. Odo si od spava.